Jesen je stigla, a s njom i ukusno voće i povrće, među kojima se nalaze i dobro poznate bundeve. Kraljica jeseni svoje mjesto našla u Dardi kod dvorca Esterhazy kako bi pokazala sve čari ovogodišnjeg doba u sklopu bundevinog bala. Uz zvuke klasične glazbe, valceri i domaće bundevine delicije, posjetitelji su mogli uživati u jesenskoj nedjelji, ali i imali priliku vidjeti bundevu tešku čak 430 kg uzgojenu u Kozarcu. Jesen uvijek nekako donese dašak nostalgije, a u prošlost nas je dijelom odveo i bundevin bal održan na dvorcu Esterhazy. I to upravo ovim bajkovitim plesnim performansima kao i koncertom klasične glazbe koja se u potpunosti uklopila u prostor dvorca. A savršeno su se uklopile i slasne jesenske i tradicijske delicije spravljene od kraljica jeseni, bundeva i jabuke, pa ni mi nismo puno birali. Mi smo tu na štandiću jednom, pretpostavljam, tradicijskih jela od bundeve i jabuke, to su nekako kraljice jeseni. Ja ću odmah sada i uzeti jednu da probam, pa da vas odmah i pitam što to točno ja jedem. Pa ovo je pita od jabuka. Bakin kolač, starinski, baš klasično napravljen po starinskom receptu. Da. Ima isjeckane jabuke koje su temelj, jogurta, jaja, vrhnja i cimeta i vanil šećera. Uglavnom su to sve kolači od tradicionalnih, od jabuka i od bundeva. I tko je to sve radio danas, odnosno jučer danas? Naša udruga žena. Ambijentalno se bundevin bal u potpunosti poklapa s trenutnim godišnjim dobom, no pažnju je posjetiteljima ukrala najveća bundeva tamo, teška čak 430 kg, uzgojena u Kozarcu s puno ljubavi. Puno truda, puno vremena, puno truda posvetiti se pljevljenja, kopkanja okolo nje, zaštititi kad dolaze ove hladnoće sada, špricanja, okopavanja, puno truda. A upravo zbog nekoliko oblika bundeva idealna je podloga za stvaranje primjerice jesenskih ukrasa za kuću i vrt. Na ovom štandu izrađujemo bundevu, u stvari salvetnu tehniku pravimo na te bundeve i crijepove. I ovo smo najprvo sa podlogom i sad ćemo salvetu, lijepiti salvetu, ovako okolo ukrasiti. Cjelokupni događaj organiziran je u sklopu projekta Dajmo radost Dardi općinskog društva Crvenog križa Darda s partnerom Udrugom za ruralni turizam Đola. Ovo je aktivnost koja je nastala na jednoj ideji da iskoristimo ovu poziciju dvorca i da damo ovaj radost Dardi, da Crveni križ na kraju krajeva ne bude samo organizacija prepoznatljiva da hranimo tijelo, da nahranimo i dušu, da zaista s ovakvom jednom aktivnosti razveselimo Darđane i sve koji će danas doći ovamo.